A ako nema đaka, ima nautičara, kojima je Vis nezaobilazno odredište na svim rutama. Sinoć nešto iza ponoći u Višku je luku uplovio pobjednik Jadranske regate dugačke 220 milja. Rutu Vis, Dubrovnik, Palagruža, Vis oplovio je za 38 sati. Evo kako je izgledao start. Posade 9 brodova podijeljenih u 4 kategorije ozbiljno su se pripremale za start najduže Jadranske regate. Od tih 10-ak brodova su neki od njih jako poznati u svijetu, tako da je jaka konkurencija, nije puno brodova jer je zahtjevna regata, ali je jako jaka konkurencija. Jedan od favorita svakako je bio višestruki pobjednik Tršćanske Barkolane, ali i sudionik regate oko svijeta slovenski brod Veliki Viharnik. Izgleda da je jednostavno, ali ipak to traje 2 dana, 2 noći ili cijeli dan, cijelu noć, tako da izgleda da nisu baš svi spremni na te muke. S tugom u oku na kopnu je ostao najpoznatiji driličar među zvijezdama Marijan Ban. Mene prekrasno vidi ova 2 najbrža broda, Eriksson i Veliki Viharnik, ali isto tako mi je drago da je tu i naša mornarica Hrvatska, su tu Kucini, Višani, ima viška posada. No, zvijezda regate ipak je bio 21-metarski švedski brod austrijskog vlasnika. Napravljen od karbona za velika mora postiže brzinu i veću od 30 čvorova. Vlasnik je neposredno prije starta sletio helikopterom na Vis, nadajući se pobjedi. Borit ćemo se i pokušati pobijediti, ali je konkurencija velika, iskusni jedriličari. Dušan je teško, ali obećavam da ćemo se truditi. Trudili se svakako jesu, no unatoč jakoj posadi i brodu vrijednom 4 milijuna eura, nakon dan i pol na cilj je stigao tek drugi. Prvosvibanjske praznike u Dalmaciji tradicionalno